Što se tiče sučeljavanja, tu imamo jedan... E, gledajte, tu sad imamo jedan veliki problem, za koji sam djelomično i ja kriv, jer sam ta pravila prije 8 godina pisao u najboljoj vjeri, da je u pravilima za praćenje izbora predviđeno da se sučeljavanja mogu voditi samo između premijerskih kandidata. A s obzirom da se ime jednog... A ne, u stvari, on ne smije... Pogubio sam se. Ne znam, evo. To je pitanje na koje će elektronički mediji morati odgovoriti. Nadam se da neće biti preskupo angažirati pravnike da im objasne ovu odluku Ustavnog suda, ali vidjet ćemo. Još jedno tehničko pitanje, osobu koju ste najavili da će biti nositelj liste u prvoj izbornoj jedinici. A očito neće. A očito neće, zamijenit ćemo. Imat ćemo sjednice tijela ovaj tjedan. Liste usvajamo u ponedjeljak i zamijenit ćemo. Ali kao, ispričavam se, kao što ni do sada nisam govorio o tome javno prije nego što sam rekao kolegicama i kolegama na stranačkim tijelima, nemojte očekivati da to učinim sada.